Koncert Lepe Brene koji se treba održati 26. ovog mjeseca u Osječkoj dvorani Gradski vrt nije u duhu tradicije, niti se takva glazba ikad slušala u Slavoniji, istaknuto je na konferenciji za novinare koja je održana podno spomenika hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama Domovinskog rata na Trgu slobode. Pored predstavnika HSP-a konferenciji su nazočili članovi nekoliko udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Predsjednik HSP-a Daniel Srb upozorio je kako gradska vlast mora onemogućiti korištenje gradskih prostora za ovakav koncert. U ime Saveza udruga dragovoljaca HOS-a Borislav Barišić pak najavio je kako će uoči koncerta mnoštvo nezadovoljnih doći pred dvoranu, čime će, kaže, dati do znanja da je Brena nepoželjna.